Srijeda, 20 sati i 26 minuta. Poziv žrtve policiji. Sve je upućivano na obiteljsko nasilje. Mi u takvim situacijama, znate sami, vrlo žurno postupamo. Dakle, to nam je i jedan od glavnih prioriteta u radu. Već na našem putu prema mjestu događaja je uslijedio još jedan poziv, a zadnji, treći poziv je uslijedio kad smo već postupali, odnosno bili na samom mjestu događaja. Dakle, samo poziv do našeg dolaska 9 minuta. Dolaskom na mjesto događaja sumnja obiteljsko nasilje se pretvorila u još veću sumnju, a to je da je najteži oblik obiteljskog nasilja. Dakle, imamo dvije žrtve, majke i dijete. Teške ozljede, policijski službenici na mjesto događaja pružaju prvu pomoć. Dolazi hitna medicinska pomoć, naravno žurno su odvezene u bolnicu. Naknadno zaprimamo informaciju o smrtnom stradavanju muškarca na autocesti. Dok odlazimo i na to mjesto događaja, povezujemo da smrtno stradali muškarac na autocesti je počinitelj ovog početnog kaznenog djela, ali objasnimo to stradavanje, odnosno on je u tom bijegu u dvije situacije uzrokovao prometne nesreće sa materijalnom štetom. Dolaskom u visini zračne luke, također, znači, udara u zaštitnu ogradu, izlazi iz vozila, pješice se upućuje preko te autoceste, prelazi na drugu stranu autoceste i s namjerom se baca pod vozilo. U ranim jutarnjim satima smo potom zaprimili informaciju da je dijete od dobivenih ozljeda preminulo. Evo, to je onaj kratki rezime samog događaja. I kazneno djelo povreda djetetovih prava. U oba dva slučaja on je bio prepraćen nadležnom državnom odvjetništvu, te je određen tada istražni zatvor za povredu. Jel sada imao nekakve mjere možda zabrane prilaska ili nečega? On je imao mjere zabrane približavanja i uspostavljanja veze spram žrtve, ali sve mjere i sve radnje u području bilo kojeg nadležnog tijela su prestale u ožujku 2021. U smislu nasilničkog ponašanja. Ovako, ja sam bila i prijašnjih konferencija, nažalost najčešće povodom teških događaja. Vi ste svjesni da se radi o najtežem obliku kaznenog djela i pretpostavljam da se svi roditelji, a ja isto se nadam da smo svi ispred svega profesionalci, a još prije ljudi. Mogu vam potvrditi da je bilo druge djece, ali uistinu mislim da interes javnosti u ovom slučaju nije ispred interesa dobrobiti djece, članova obitelji i da vam sve druge detalje, nažalost, ne mogu znati. I htjela bih reći da zapravo je ova situacija nas sve skupa jako uznemirila, pogotovo kad su u pitanju djeca. Obitelj je bila poznata centru, u obitelji se interveniralo godinama i bile su mjere iz obiteljsko-pravne zaštite. Nisu li djeca trebala biti obuzete? Ne. Djeca su jedno djete punoljetno i dvoje djece bilo malo ljudima. Počinitelj nije živio s njima, nego je povremeno dolazio. Dakle, nije bilo razloga da se majci oduzmu ta djeca. Druga dva su bile anonimne dojave, pretpostavljeno strane susjedstva. Jel počinitelj je prijavljivan za neka druga kaznena djela osuđivanja? Mogu vam potvrditi, je počinitelj prijavljivan za druga kaznena djela i poradi tih kaznenih djela je bio također, prema našim saznanjima, više navrata na osuđenje kazne zatvora. Definitivno mogu vam potvrditi, obdukcija i počinitelja i djeteta žrtve će biti obavljena, ja se nadam čak možda danas, ali o rezultatima ćemo vas pravodobno obavijestiti kad dobijemo povratnu informaciju. A je poznat neki motiv ili je to još rano? Mislim, što?
pa kao što znate, žrtva majka i žrtva dijete, nažalost dijete je preminulo, a žrtva majka je u teškom stanju i životno je ugroženo. Tako da o motivima ne bih željela nagađati, nismo uopće ni u mogućnosti obaviti razgovor sa žrtvom da bih vam mogla odgovoriti na to. Možemo vam te dok obdukcija ne bude gotova, ne možemo uopće govoriti o tim detaljima.